Lijepo pozdrav poštovani gledatelji na početku vijesti Osječke televizije. Mukama vozača koji svakodnevno prometuju ulicom Leopolda Bogdana Mandića, popularnom Čepinskom, za nešto više od 2 godine dolazi kraj. Naime, preciznim izračunom došlo se do podatka da pružni prijelaz koji sječe prometnicu za svakoga onog ko se u trenutku prolaska vlaka nađe s krive strane brklje, znači gubitak vremena od 7,5 minuta. A prosječni dnevni promet Čepinskom je 25.000 vozila. U posljednjem rebalansu proračuna grada Osijeka napokon se našlo infrastrukturno rješenje problema. Biće to podvožnjak u dužini 500 metara, čija bi izgradnja mogla započeti u listopadu ove godine te potrajati do listopada 2023. Uz podvožnjak biće izgrađena i sva pripadajuća cestovna infrastruktura poput pješačkih i biciklističkih staza. Projekt je vrijedan 93 milijuna kuna. U 85%-tnom iznosu financirat će ga Europska unija, a u 15%-tnom država, pa građane neće koštati ni kune. Osim što je desetljećima poznat kao zeleni grad zbog svojih parkova i zelenih površina, epitet zelenoga, grad Osijek zaslužuje i po pitanju ekološke brige i korištenja obnovljivih izvora energije. Stoga ne čudi da je prema nedavnom istraživanju proglašen za grad najspremniji za zelenu tranziciju kada je riječ o velikim hrvatskim gradovima. Poznato je kako su tijekom prošlih godina učinjeni veliki napori kako bi se javna rasvjeta zamijenila energetski učinkovitom, a isto tako obnavljane su i zgrade u vlasništvu grada. Osijek je proljetos postao drugi grad u Hrvatskoj u kojem se može unajmiti električne romobile za vožnju po gradu, a otišlo se korak dalje i projektom takozvanog car sharinga, odnosno najma električnih automobila. Po sličnom principu od jeseni će se moći u najam uzeti električne i mehaničke bicikle, a u GPP-u saznajemo da je u pripremi projekt gradskih električnih romobila. Krajem 2020. godine Osječko-baranjska županija prijavila je projekte Vrijeme je za školski obrok 2020-2021, koji je nastavak programa osiguravanje školske prehrane za djecu u riziku od siromaštva kojeg je županija provodila prethodnih 5 godina. Tijekom 5-mjesečnog trajanja bila su uključena 994 učenika iz obitelji korisnika prava na dječji doplatak iz 14 osnovnih škola s ovoga područja. Istaknuo je na završnoj konferenciji dožupan Josip Miletić. Za ovaj projekt osigurano milijun bespovratnih kuna i to u 85%-tnom iznosu iz Fonda europske pomoći za najpotrebitije te 15%-tnom iz državnog proračuna Republike Hrvatske. Osječko-baranjska županija je već 5. godinu za redom osigurala prehranu za djecu u riziku od siromaštva te su tijekom zadnje 4 godine u tu svrhu utrošena 4,5 milijuna kuna. U Osijeku je održana i završna konferencija EU projekta Učimo zajedno 4, u kojoj su bila uključena 62 učenika s teškoćama u razvoju iz škola šireg osječkog i baranjskog područja te gradova Valpova, Đakova, Belišća i Donjeg Miholjca. U provedbi tijekom proteklog 4-godišnjeg razdoblja sudjelovalo je 60 pomoćnika u nastavi, a ukupna vrijednost projekta iznosi gotovo 11 milijuna kuna, naglasio je zamjenik župana Osječko-baranjskog Josip Miletić. S obzirom da Osječko-baranjska županija sustavno promiče socijalnu inkluziju i pravo na jednake uvjete školovanja za sve, sufinancirala je ovaj projekt u iznosu od približno 870 tisuća kuna. Osječko-baranjska županija je 70% od navedenog iznosa, odnosno 610 tisuća kuna, uspjela podmiriti putem javnog poziva Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova, dok je preostalih 30%, odnosno 260 tisuća kuna, osigurano iz županijskog proračuna. Susret bez pobjednika i pogodaka odigrali su nogometaši Osijeka u prvom ogledu 2. pretkola konferencijske lige Europe u poljskom Ščećinu protiv domaće momčadi Pogona. Velik naboj i rezultatski ulog, ali i bez velike kvalitetne igre, obilježili su susret odigran pred približno 9000 gledatelja. Domaćini su imali veći posjed lopte i prividnu inicijativu, ali bez i jedne izraženije prilike za pogodak. Dok su Osječani tak u završnici susreta, kada je trener Nenad Bjelica uveo više osvježenja s klupe za pričuve, nekoliko puta ozbiljnije prijetili. Ipak bijeloplavi su ostali bez jednog udarca u okvir vrata Pogona koja je čuvao hrvatski vratar Stipica. Osječani su zasigurno zadovoljni s obzirom na neodlučenih 0-0 u Poljskoj, što im daje nešto veće izglede za prolaz u 3. pretkolo konferencijske lige. Uzvratni susret nogometaša Osijeka i Pogona na rasporedu je u četvrtak 29. srpnja od 21 sat u Osječkom gradskom vrtu. Vikend nam počinje pretežno sunčanim vremenom. Na kopnu će puhati slab sredinom dana i popodne slab do umjeren jugoistočni i južni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretaće se između 14 i 18 Celzijevih, dok će najviše dnevne na kopnu biti od 28 do 33 stupnja. Došli smo do kraja vijesti, vidimo se uskoro u dnevniku 18 sati, dotad lijep pozdrav!